17. stoljeća Turci povećavaju porez i muče stanovništvo. Točno? Je li to točno, djeca? Slažete se? Ne. To je točno. Stavi točno. Kome? Zelenih. Zelenih, ajde. Zelenima. Sile osnovi ili NATO pakt imali su cilj da osvoje i pokore svijet. To je točno. To je koje stoljeće? To je Drugi svjetski rat. Tako je, koje stoljeće? To A dobro je to, samo mi reci naglas, koje je je to stoljeće? 20. stoljeće. Bravo, bravo. A šta je u 21. stoljeću? Ajde, ovo su opet zeleni, pročitaj zeleni šta piše. Najveće bitke na planini Kozari i na rijekama su Tjesci i Neretvi. To netočno, Netočno, 20. Ajde, premesti. Poen, jer su ispravili svoju grešku. Bravo, crveni, ajde, čitaj. Naselili su se teritoriji starosjedalaca kojim je vladalo Bizantijsko carstvo. Je li to 21. stoljeće? Ne. Ne, koje bi to stoljeće bilo? Trebalo bi da bude... Čekaj. Trebalo da bude 13. Ajde, stavi 13. stoljeće. Ostali slažete se, čekaj ovo, ne. Slažete se da je to... Ne, djeco, to je 12. stoljeće, stavi. Jer se Stefan Nemanja oslobodio bizantijske vlasti i tako osnovao svoju